Večerašnja tema, to već znate, evo i Marin je najavio, to je tema o ispovjedi. Ja bih trebao nešto reći o tome. Najbolje predavanje o ispovjedi je u biti kad se čovjek dobro ispovjedi. Kad jednostavno u sakramentu pomirenja ono rasteretiš se, kad osjetiš Božiju blizinu i postaneš baš lakši. I odjednom u tom trenutku život ima smisla, sve nekako drugačije. Jer osjetio si na svojoj koži kako ti je Bog oprostio. I to je najbolje predavanje. To je sakramenat, kao i sakramenat ženitbe. Bo do tebe papa vinča je, šta je korist ako ti ne voliš, jeli, svoga zaručnika, zaručnicu. Najvažnije u sakramentu, jeli, ženitbe, ta ljubav, šta te briga ko će te vinčat, ta ljubav, ona zapravo čini valjanost toga sakramenta. Danas je sakramenat pomirenja, ispovjedi u krizi. Još onaj papa Ivan Pavao II. Je rekao kako je najveći grijeh današnjice, jeli, gubitak osjećaja za grijeh. Ljudi jednostavno ono ne osjećaju grije. Ja predajem dici vjernauk 7. i 8. razredu u Drinovci. Nešto pričao i upita ja ono nako ko fol. Nekog ja upitaš šta je to oholost? Ne znam. Ja u 3-4 razreda, niko ne zna šta je oholost. Ja upitam šta je razboritost. Niko ne zna šta je razboritost. I onda meni pane na pamet, pa to je normalno, jel? Kako će znati ta djeca koja žive u tom virtualnom svijetu, u tom svijetu medija, interneta, jel? Tamo ne postoji grijeh, ne postoji savjest, ne postoji čebnost, ne postoji to. Tako da će vjerojatno za nekoliko godina djeca morati tražiti ili odrasli morati tražiti što je to grijeh, što je to neka krepost božanska. Ja večeras u ovom svom izlaganju neću govoriti o ovim pravnim aspektima iz katekizma Katoličke crkve. Neću o tome govoriti. Neću čak govoriti ni o moralnim aspektima, o grijehu, o tome. Neću ni o tome. Imate vi o tome onih knjižica stotine, ispita savjesti, povome, ponome. Ja ću ispred sebe, dok sam ovo spremao predavanje, imao sam ovu knjigu od jednog benediktinca, Anselma Grina, Ispovjed slavlje pomirenja, i na temelju ove knjige koja se meni dopala davno, još prije 10 godina, evo ja ću vam nešto pokušati iznijeti. Ovo moje izlaganje će biti u dva dijela. U prvom dijelu ću reći samo tumačenje riječi ispovjedi, ispovjed kroz povijest, jedan prikaz da vidimo kako se, možemo li tako nazvati, taj sakramenat na neki način razvijao, je li? Onda ću spomenuti osjećaj krivnje u čovjeku, nešto o tome ću reći, a u drugom dijelu svoga izlaganja ili promišljanja ja ću
jedno imati razmišljanje u biti na temelju obrednika o ispovjedanju, kako bi to trebalo teći, kakva nam se pruža mogućnost. Pa evo, ja ću ovo prvo o sebi govoriti, pa onda i vama, pa nadam se da će biti od koristi. Dobro je čuti. Ovako. Značenje riječi. Značenje riječi imamo, kaže se, ispovjed ili sakramenat pomirenja ili sakramenat pokore, sakramenat obraćenja. Ispovjed, ispovjed. Znači, priznanje, ispovjedanje, očitovanje krivnje. U gotovo svim religijama uobičajilo se da ljudi koji su grijehom opteretili svoj odnos prema Bogu, taj odnos onda normaliziraju očitovanjem krivnje. Mnoge religije poznaju tu javnu ispovijed, to ništa nije strano. Riječ pokora. Pokora označava nešto što nije bilo dobro, pokora, onda se to hoće popraviti. Potreba za pokorom stavljena je u biti u svakoga čovjeka, jer svatko osjeća da uvijek iznova skreće s pravoga puta. Zato u religijama postoje javne pokore s vlastitim obredima. U ranija vremena, ono, ako bi, na primjer, nevrijeme uništilo ljetinu ili ako su se dogodile neke nedaće, nesreće u nekom plemenu, onda su se priređivali pokornički zajednički obredi kako bi se Bog smilovao. Znamo da su i Židovi tamo u Starom Zavjetu znali natovariti ono svoje grijehe na onoga jarca, žrtvenoga jarca, pa ga onda prognali bi ga u pustinju da im on, jeli, odnese grije. Sakramenat obraćenje. Obraćenje je termin koji se čuje u Novom Zavjetu, evanđeljima. Ivan Krstitelj poziva ljude na obraćenje, metanoja. Isus navješta obraćenje, slično kao i Ivan, ali on ne propovijeda sud, nego blizinu Božijega kraljevstva. Isusova prva riječ u Markovu evanđelju glasi: ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božije. Obratite se i vjerujte evanđelju. Obratite se. Metanoja, obraćenje, znači promijeniti mišljenje, misliti drugčije. Tek kada se promijeni raspoloženje, može se promijeniti i ponašanjem. I sakramenat pomirenja, to je zapravo središnji, glavni pojam u Novom Zavjetu. Pomiriti, ponovno uskladiti, utišati, umiriti. Pomirenje stvara mir i uspostavlja ponovno zajedništvo među ljudima. Uspostavlja se novi odnos prema Bogu. Sada ću reći o ispovjedi, kako se ispovjed razvijala, kakve su bile vrste ispovjedi kroz povijest. Crkva je od samoga početka poznavala obrede pokore. Kršćani su u svakom očenašu molili: oprosti nam duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima svojim. To mi molimo, to nas je Isus naučio. Ali vidite kako je to, u biti mi molimo: oprosti nam, Bože, samo onoliko koliko mi opraštamo drugome. Ako ja, Bože, ne opraštam drugom, nemoj niti meni.
To mi molimo u Oče našu, oprosti nam duge naše, kako i mi opraštamo dužnicima svojim. Dakle, taj Oče naš se uvijek molio jutri na večer, prije svake svete mise, prije pričesti. Dakle, to oproštenje je bitni čin za pristupanje euharistijskoj gozbi. Ako se čovjek hoće približiti Bogu, ne treba se kao farizej hvaliti svojim velikim djelima, nego kao carinik ponizno približiti. Carinik kaže: Bože, budi milostiv meni grešniku. Tako pokora spada u preduvjet svake molitve i bogoslužja. Mi u povijesti razlikujemo nekoliko načina ispovijedanja, ako ih tako možemo nazvati. Tako ću ja sada reći nešto o pomirbena ispovijed, ispovijed iz pobožnosti, ispovijed u sklopu duhovnog vodstva, ispovijed pred laikom i peta ispovijed pred svećenikom. 5-6 rečenica o svakoj ovoj ispovijedi. Pomirbena ispovijed, najstarija, temeljna, u prvoj crkvi. Ako bi kršćanin nakon krštenja počinio neki težak grijeh, ubio nekoga, uvrijedio, preljubu činio, razbojstvo, onda je on bio isključen iz sakramentalnog zajedništva vjernika. Taj čovjek, taj kršćanin nije mogao pristupiti euharistijskom slavlju. Tako su negdje bili protjerani van crkve, ispred crkvenih vrata, negdje su morali stalno klečati za vrijeme svete mise. Ako su se željeli vratiti u zajedništvo crkve, onda su pokornici preuzimali određene obveze koje su morali ispuniti. Morali su se dokazati kršćanskim životom, postom, molitvom, milostinjom. I onda kad bi se dokazali, na kraju toga vremena pokore, uslijedilo je ponovno primanje u zajednicu crkve. U nas na zapadu to se ustalilo, uglavnom bi to započinjalo na čistu sridu, počima pokora i do velikoga četvrtka, i tada pristupaju euharistiji. Prije nego što pristupe, biskup položi na njih ruke, odriješi im sve grijehe i oni se pričeste. To je zapravo temelj i naše korizme. Od tih pokornika, od tih javnih ispovijedi, mi danas također imamo svoju tu korizmu, kako je mi slavimo vrijeme pokore, obraćenja. Dakle, to je bila pomirbena prva ispovijed u prvim stoljećima. Pomirbena ispovijed. Druga ispovijed je bila ispovijed iz pobožnosti. Od ranog srednjeg vijeka javna pokora crkve malo pomalo je potisnuta privatnom ispovjeđu. Ona se proširila iz Irske, ta ispovjed iz pobožnosti. Grešnik je u prvoj crkvi prvo izvrši pokoru i onda dobiva odrješenje. A u privatnoj ispovjedi se odrješenje odriješite i onda tek dobiješ pokoru. A pokora je tek bila neki simboličan čin. Ova ispovijed se mogla često ponoviti, tako se u 19. stoljeću razvio običaj što češće se ispovijediti. Tako je nastala takozvana ispovijed iz pobožnosti. Tko se često ispovijeda, zaslužuje sebi više milosti, tako se tada razmišljalo. Ispovijed iz pobožnosti posljednjeg se stoljeća usko naslanjana na euharistiju. Vjerovalo se da je kršćanin dostojan poći na svetu pričest jedino ako se prije toga ispovjedi.
Tako je primanje pričesti postalo onda opet rijedak događaj na koji se pripravljalo ispovjeđu. Takav je bio i kod nas. I nas danas ima takvi jako puno. U nas ima ljudi koji kaže samo se pričestit kad se ispovidi. Jako puno u nas ima ljudi upravo iz ovoga. Jeli, a se ispovedio, tada se pričestit. Sutra ne. Treća ispovijed. Ispovijed u sklopu duhovnog vodstva. Ova ispovijed u sklopu duhovnog vodstva, ona se prakticirala uglavnom kod redovnika, kod monaha. Ovaj način ispovijedanja ima svoje korijene još u 3. stoljeću u Klementu Aleksandrijskom, Origenu. Klement je savjetovao kršćanima da sebi potraže iskusna duhovnoga vođu. Duhovnog vođu, duhovnik. Pred njima neka izreknu svoje grijehe, onda će on za njih moliti prošnje i biti uz njih supatnik. Origen svaća duhovnog vođu kao liječnika koji će dati lijek božanske riječi. On moli za grešnika da mu Bog oprosti grijehe i stoji uz grešnika da ne napusti sama sebe. Ali taj duhovni vođa ne daje sakramentalno odriješenje. Tada se za njega nije ni znalo toliko, jeli? Oproštenje, oproštenje je uvijek Božja stvar. Ova ispovijed duhovnog vodstva, ona je običajna kod redovnika. Redovnik je s duhovnim ocem razgovarao o svemu i svačemu. Sve što mu je bilo teško na srcu, svaku sumnju izrekao bi. Onda je tako duhovni otac, duhovnik, u biti najbolje i poznavao pokornika, poznavao tu dušu koja mu se otvarala. Ovo se nije držalo sakramentom, već je više značilo kao jedan terapeutski razgovor. To je ta ispovijed u sklopu duhovnog vodstva. Četvrta. Ispovijed pred laikom. Ova je bila najraširenija. Svećenik je u prvoj crkvi kod ispovjedi nastupao prije svega kao onaj koji zagovara, koji je solidaran s grešnikom čiju krivnju nosi. Zato nije bilo nužno potrebno svoje grijehe ispovjediti svećeniku. Obećanje oproštenja moglo je uslijediti preko laika, preko bilo koga. Ovo je shvaćanje postojalo i dalje u srednjem vijeku, dok je ispovijed pred laikom bila jako raširena. Beda Časni u 8. stoljeću govori da se kršćanin, ukoliko nije opterećen teškim grijehom koji mora iznijeti svećeniku, može ispovjediti pred bližnjim i njegovim zagovorom zadobiti oproštenje. Ova ispovijed, kad se ispovjedamo jedni drugima, ona ima svoje uporište u Jakovljevoj poslanici gdje stoji: ispovjedajte dakle jedni drugima grijehe i molite jedni za druge da ozdravite. Ispovijed pred laikom bila je uobičajena sve do 16. stoljeća. Sveti Ignacije Lojolski prije jedne bitke ispovjedio se pred običnim vojnikom. Pred običnim vojnikom kazao mu svoje grijehe. Albert Veliki označuje ovu ispovijed pred laikom kao sakramenat, a Toma Akvinski naziva na neki način sakramentalnom, ali ne baš. I ispovijed pred svećenikom.
da ovlast ispovjedanja pripada samo svećeniku, pojavljuje se u skolastičkoj teologiji. Toma Akvinski obrazlaže to u svojoj teologiji sakramenata, da jedino svećenik predstavlja Krista i njegovo spasenjsko djelovanje. Svećenik je prema svetom Tomi Kristov instrument. On Kristovom ovlašću daje pokorniku Božje oproštenje. Dok je sve do srednjega vijeka svećenik dijelio oproštenje pokorniku prošnjom, o tome pa dalje uobičajena je izričita formula odrješenja, ono, ja te odrješujem od tvojih grijeha. Toma ovo obrazlaže time da svećenik to čini Kristovom ovlašću i da izrijekom u indikativu posreduje pokorniku veću izvjesnost oproštenja. Svaćanje svetoga Tome je 1439. godine takozvanim armenskim dekretom na saboru u Firenci od crkve službeno prihvaćeno. Dakle, tek od sredine 15. stoljeća imamo ovakvu sakramentalnu ispovijed kad svećenikom. 15. stoljeća uglavnom se ispovijedalo jedni drugima. Jedino ako si učinio težak grijeh, veliki grijeh, tada je te svećenik morao odriješiti. Meni je čak ova, kako je nazivamo, ta ispovijed pred laikom, jako simpatična. Zašto? Pazi, ja uvrijedim svoju mater. Dobro je izvrijeđam, nagalamim se na nju i dođem se ispovjediti. I kažem, oprosti mi Bože, uvrijedio sam svoju mater. Kajem se. Svećenik, okej, ja te odriješim. A ti i dalje ne pričaš sa svojom materom. Nekako čini mi se da je puno važnije ako si mater izvrijeđao, majko, oprosti mi. Upravo u tom susretu, oprosti mi, događa se nešto što je konkretno, zapravo taj povratak u zajednicu, to oslobađanje te agresije, te krivnje. Dolazimo do jednog dijela koji se zove odnos prema grijehu, odnos prema krivnji. Sigurno je da današnji mi ljudi ne razumijemo grijeh i zlo, prekršaje Božjih zapovijedi kao prije. Moja mater drugačije shvaća, ja shvaćam drugačije. Razvojom psihologije sve se to nešto mijenja. Mnogi također ne osjećaju krivnju. Nisu krivi, gotovo. Dadni mu ti stotinu nekakvih priručnika, on, nisam ovo, nisam, nema. Ne osjeća čovjek kriv. Nije kriv. I toliko ima ispovijedi kad u biti netko nema ništa. Ništa nema. Ispovijedio se prije godinu dana, samo je ništa. Đavle ko mrša, ko kurve, ko ništa. Nema ništa. Ne osjeća. A imate opet s druge strane ljude koji osjećaju krivnju, a uopće nisu krivi. Uopće nisu krivi. Nema uopće ništa. A on to sve nagomilava. Postoje zato mnogi jednostavni i složeni razlozi. Ovako. Mnogi se osjećaju krivima jer ih okrivljuje to njihovo vlastito nad ja. Nešto što je duboko usađeno u njima. To su usvojili od svojih roditelja, nešto iz djetinjstva. Toga se ne mogu nikako osloboditi, jedino osjećajem krivnje. Kriv sam. Ako ti roditelj non stop nešto trubi, stalno ti govori, evo rećemo, moraš raditi, biti najbolji, mora. Kasnije se zna dogoditi da čovjek malo popusti, hoće se čovjek odmoriti, pa nema ti rezultata i odmah se osjeća krivnju savjesti.
drugi očekuju nešto od tebe i ako se to ne obistini, čovjek okrivljuje sebe. Naravno da je to potpuno krivo. Upravo tu, u takvim slučajevima, taj psiholog, ispovjednik, bi upravo trebao razlikovati pravu krivnju od nepotrebne krivnje. Ako se čovjek ne može osloboditi osjećaja krivnje, on postaje na neki način njezin rob. Utapa se u tu krivnju i to ide toliko daleko da krivnja čak može prijeći u oholos. Kada sebe okrivljujemo, mi sebe mrcvarimo osjećajima krivnje i tako same sebe kažnjavamo, dramatiziramo svoju krivnju. Mi se ne odnosimo prema krivnji, nego dopuštamo da ta krivnja vlada nama, da nas gura, privuče prema dolje. Ovo je naravno nerealno, nepotrebno. Okrivljuješ se naveliko, a ne želiš doći do samoga uzroka krivnje, činjeničnoga stanja. To nije ništa drugo nego jedna druga strana te oholosti. Jer ako ne možeš biti bolji od drugih, ne možeš se osloboditi krivnje, onda se želiš samo isticati. I tako imamo danas ljudi koji sebe drže stvarno kao najveće grešnike. Ono, ne mogu biti najbolji, ali onda može biti najgori. Odbija čovjek priznati svoju tu realnost, svoju osrednjost i u svakom slučaju želi nadmašiti druge. Ako ne u dobru, onda barem u zlu. Također, još jedna opasnost krivnje jest da stalno sebe ispričavamo. Tražimo tisuće nekakvih razloga, nisam kriv, i pokušavamo se opravdati svim mogućim razlozima i dokazima. I što se više opravdavam, u meni se javlja naravno veća sumnja. Ne preostaje mi ništa drugo nego tražiti nove razloge opravdavanja. A ako čovjek izgubi osjećaj krivnje, više ne uočava da je kriv. Jednostavno nema osjećaj. Taj čovjek gubi svoju čovječnost. Zašto kažem gubi svoju čovječnost? Pa zato što nema prilike da se susretne sa dubinama svoga bića, svoje slobode i odgovornosti. Ako se čovjek ne može susresti sa sobom, onda se gubi i mogućnost bilo kakvog duhovnog napredovanja. Jer nema zapravo nikakvoga motiva. Krivnje nema, nije kriv. Jedino se iz toga mogu roditi i razviti, i što se razvije često, razni strahovi koji kasnije prelaze u depresiju. Ispravan put za oslobađanje od krivnje i put duhovnog rasta jest ako prihvatimo svoje vlastite sjene. Ako prihvatimo svoju krivnju. Ako prihvatimo svoje mračne i svijetle strane sebe, pruža nam se mogućnost duhovnog sazrijevanja i rasta. Jer jedino će nas istina osloboditi. Priznanje krivnje pred nekim čovjekom dovodi do iskustva velike blizine i razumijevanja za druge. Stoga je razgovor s drugim primjeren put našeg odnosa prema krivnji. Ako u razgovoru ništa ne skrivam, a taj drugi se ne užasava nada mnom, nego on me razumije i suosjeća sa mnom, tada dolazi do liječenja, do oslobađanja. Ovdje ispovjednik ima izvanrednu priliku da se pokaže kao milosrdni otac, da
čovjek u sakramentu ispovjedi doslovno izliječi svoje rane, da bude oslobođen okova krivnje, da iskusi božansku ljubav, da me probudi želja za dobrim, za mirom, za korjenitom promjenom. Dakle, učinio si neki grijeh, neko zlo, nešto te muči, omča je oko vrata godinama, mjesecima, i sad dolaziš, izgovaraš upravo sve to što te muči, sve, svaku sumnju izgovaraš, a taj drugi te sluša, prihvaća, on je u tvojoj krivnji, ne osuđuje te. Dotada je, dakle, ta snaga okova, omča je bila jaka, stiskala te, imala je svoju snagu, i u tom trenutku kad ti to izgovaraš, ti se oslobađaš. I dalje je grijeh, i dalje je zlo tu, ali ono te oslobodilo, Bog te oslobodio. Doslovno, kako kaže sveti Pavao, kad si slab, onda si jak. I zato u biti, mislim, koliko je god dobro da ti se nešto lijepo dogodi u životu, neku imaš molitvu, pa se dogodi i ispuni, o Bože, hvala ti. Ali na razini toga osjećaja je upravo i to kad si nešto bez veze učinio u životu i onda osjetiš u sakramentu pomirenja tu Božju ljubav. Kako je Bog s tobom? Kako ti nisi rascjepkan, nego je Bog te uzeo i sa tvojom mračnom i svjetlom stranom. To je osjećaj iskustva. Upravo taj osjećaj blizine Božje ljubavi čovjeka doslovno mijenja korjenito. Sad ćemo... A zapravo ćemo na jednu pismu ti pomoći. Thank you.
Mi nekada zaboravimo da je ispovijed sakramenat. Ono, pristupamo ispovijedi kao da je to neka magijska čarolija koja će nas osloboditi krivnje i poslije toga ćemo se bolje osjećati. Za svaki sakramenat postoji obred, obred slavljenja toga sakramenta. Tako i za sakramenat ispovijedi postoji baš liturgijski obred. Nas su učili za prvu pričest kako se trebamo ispovijedati. Učili su nas tako i mi smo upravo ostali na toj razini kao da imamo 9 godina. Ja ću sada sebi i vama predstaviti jedan karakterističan način po obredniku slavljenja ovoga sakramenta. Za ovaj postupak naše ispovjedaonice ili ove gužve pred velike svetkovine, naravno da je to nemoguće nedostatno, za ovaj sakramenat u biti treba jedna posebna soba i treba vremena, 10, 20 minuta, pola sata, sat, nije uopće bitno. Pozdrav i molitva. Ispovjed počinje pozdravom, hvaljen Isus i Marija, znamenujući se križanj. Zatim svećenik može izreći jednu molitvu koju predlaže obrednik, ali svećenik može i jednu svoju osobnu molitvu izreći. Da kaže, baš ti si došao, Marko, Janko, Marija, nije uopće bitno, Marine, došao si na ispovijed. I sad svećenik kaže, ti si tu klekao kod njega, sjeo si tu. I on kaže, milosrdni i dobri Bože, koji si prepun ljubavi, evo, Marin dolazi k tebi, da tebi prikaže i otvori svoj život. Ti, Bože, znaš svaki život. U tom životu ima uspona i padova. Bože, daj Mariju spoznati svoje grijehe i sve ono što ga priječi do tebe. Neka spozna sve nerede koje unose nemir u dušu. Bože, izlij svoga duha i oslobodi svega onoga što ga pritišće. Neka Marin povjeruje u tvoje oproštenje. Obdari ga snagom svoga duha da prvo mogne oprostiti sebe, pa onda oprostiti drugima. Neka ga, Bože, tvoja milost oslobodi svakoga straha i sumnje da ide tvojim putem. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Zamisli, ono, kad bi ovako sad svećenik, ono, kad bi došao ti, pa on tako nešto zaziva Boga, pa tvoje ime u tu molitvu, pa boju, meni sad nije svejedno, razumiješ, ono, da nisi sabran, odjednom bi sabran, odmah, kao da ta molitva prodire u tebe, kao da te otvara, jeli? Nakon toga, svećenik može pročitati neki tekst iz Biblije. Obrednik predlaže tekstove koji govore o Bogu ljubavi, o raskajenom grešniku. Možeš pročitati, na primjer, čitanje iz prve Ivanove poslanice. Kaže, a ovo je navještaj koji smo čuli od njega i navješćujemo vama. Bog je svjetlost i tame u njemu nema nikakve. Reknemo li da imamo zajedništvo s njim, a u tami hodimo, lažemo i ne činimo istine. Ako u svjetlosti hodimo, kao što je on u svjetlosti, imamo zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa, Sina njegova, čisti nas od svakoga grijeha.
Reknemo li da grijeha nemamo, sami sebe varamo i istine nema u nama. Ako priznamo grijehe svoje, vjeran je on i pravedan, otpustit će nam grijehe i očistiti nas od svake nepravde. Reknemo li da nismo zgriješili, pravimo ga lašcem i riječi njegove nema u nama. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Ovaj tekst ono pobudi u tebi da pogledaš bolje svu tu svoju tamu i čemer. Ispit savjesti. Nikada nećemo pogriješiti, želimo li duhovno rasti, a ne ostati na 9 godina, da ispitamo svoju savjest po 3 vidika. Moj odnos prema Bogu, moj odnos prema samom sebi i moj odnos prema drugomu bližnjemu. Mnogi uistinu ne znaju što su sagriješili, niti osjećaju neku krivnju, zašto bi se trebali kajati. A zapravo se niti ne radi o tome, samo da se ispovijeda krivnja. Radi se o tome jednostavno da razmislimo o svome životu i razgovaramo o tome što nas uznemiruje. Poticajna pitanja u odnosu prema našem Bogu. Evo sad nekoliko pitanja prema Bogu postavljamo sebi. Koju ulogu ima Bog u mome životu? Računam li s Bogom? Tražim li Boga? Živim li možda mimo Boga? Kako započinjem svoj dan? Kako ga završavam? Imam li tada neke rituale koji me podsjećaju na Božju prisutnost? Predajem li sebe ujutro Božjem blagoslovu? Pronalazim li vremena za tišinu, molitvu, sabranost, za čitanje Božje riječi? Je li moj odnos prema Bogu postao prazan? Za čime zapravo težim? Vidite, ova sa pitanja u biti ne bave se nikakvom krivnjom, nego se bave kvalitetom moga odnosa. Ovo su pitanja moga srca, moga duhovnog rasta, a ne samo povrede, to jest psovke. Poticajna pitanja prema samom sebi. Nekoliko pitanja. Kako postupam prema samom sebi? Jesam li iznutra slobodan ili ovisan o ljudima? Jesam li ovisan o stvarima, o navikama? Kakve su moje navike u jelu, piću? Odnosim li se dobro prema svome zdravlju? Kakvi su moji rituali? Oblikujem li svoj dan ili ga samo živim? Osuđujem li sama sebe? Koje su moje misli? Kakve su moje fantazije? Moji osjećaji? Odakle dolaze? Kako postupam prema njima? Kako se odnosim prema svome tijelu? Kako se odnosim prema svojoj spolnosti? Prepuštam li se depresivnim osjećajima? Kupam li se u samosažaljenju? Ponižavam li sebe neprestanim sažaljenjem? To su pitanja o sebi. Poticajna pitanja prema bližnjemu, ali bližnjemu koji mi ide na živce, koji me uvrijedi, koji me opterećuje, prema njemu, prvo prema njemu.
Kako ja sa svoje strane gledam na taj sukob? Kako se taj drugi prema pritom osjeća? Što je prethodilo sukobu? Na što me taj drugi podsjeća? Zašto mi je tako teško prihvatiti ga? Gdje me on ranjava? Što je osjetljivo mjesto u meni? Dakle, radi se da izvijestim o tom sukobu između nekoga što se dogodio. Radi se da izvijestim, niti okrivljujem njega, niti ispričavam sebe. Ni sebe, ni drugi. Prilikom pripovijedanja treba biti jasno gdje leži dio krivnje i što ja mogu kod sebe popraviti, jer uvijek su dvoja kriva, ne mora biti samo jedan kriv. Poticajna pitanja prema drugim ljudima, prema bližnjima. O kome ja često razgovaram? Kako govorim o drugima? Poštujem li bližnje ili ih prezirem? Donosim li neprestano sud o njima? Osuđujem li bližnje? Postavljam li se iznad njih? Gdje sam povrijedio drugoga? Postupam li pažljivo prema svojim bližnjima? Je li mi stalo do toga kako je njima? Ili se samo jedino bavim sobom? Jeste li primijetili sad u ovim pitanjima uopće nema grija nikakvog? Nakon ovakvih pitanja, nakon što je svećenik čuo, tada čak se preporuča da svećenik kaže svoj dojam, da on kaže ono što je njega dirnulo i koje misli su mu došle za vrijeme ispovijedanja, ali pritom treba pripaziti svoje osjećaje i da govori baš onome što ga pokrenulo. To je baš ona neka vrsta feedbacka, ono povratne informacije koja može pokorniku pomoći da vidi u ogledalu situaciju na drugačiji, na novi način. To je jako važno, sve te detalje izreći, ovaj te svećenik sluša i onda on govori svoju stranu. I ti to prvi put čuješ, čovječe, nakon toliko, ti si bio uvjeren 100% i sad odjednom ta situacija koja je u tebi postaje drugačija, nova. I zato je dobro iz ovoga feedbacka jedan taj mali, kratki razgovor sa zaključcima koje će se odnositi na ispovijed. Pokora ili program vježbanja. U irskoj pokorničkoj praksi bilo je uobičajeno za svaki grijeh naložiti pokoru koja je odgovarala težini krivnje. Za svaki grijeh posebna jedna pokora. Često je iza toga stajala ideja da se grijeh mora okajati. No, u našem današnjem shvaćanju ispovjedi to nije primjereno. Ne radi se o otplaćivanju krivnje, nego o pitanju što pokorniku može pomoći da iznutra napreduje. Svećenik ga čak može pitati što sam želi poduzeti i gdje želi nešto početi, da nešto popravi. Pritom se ne radi o odlukama koje se kasnije neće održati. Ne možeš reći neću se više ljutiti, obećajem. Ne možeš ti osjećajima svojima vladati. Ali možeš reći, evo obećajem, svako jutro pomolit ću se za one koje ću danas sresti. To možeš reći, možda nećeš nikog sresti. To nije do tebe, to je do nekog drugog. Dakle, neke realne, normalne pokore. Molitva kajanja. Nakon očitovanja grijeha pred obred ispovjedi predviđa kratku molitvu kajanja. Uobičajeno je reći ono, kajem se od svega srca što sam uvrijedio Boga, svoje najveće i najmilije dobro. Mrzim svoje grijehe i čvrsto odlučujem da ću se popraviti, da neću više griješiti. Mnogi danas imaju problema s ovakvom formulom kajanja. Jedni zato što ne osjećaju da su zgriješili,
a drugima je besmisleno kajat se, jer ćeš, što ćeš kajat kad ćeš opet sagriješiti. U ovom kajanju, kad se čovjek kaje u sakramentu ispovjedi, važnije je osjetiti božansku ljubav praštanja, nego li sad analizirati nešto što je bilo i što će se dogoditi. Odlučujući je u tom trenutku uvidjeti, nisam postupio po Božjoj volji, onako kako odgovara dobru bližnjega i mojoj vlastitoj istini. Dakle, nije dobro vraćati se u prošlost i neprestano analizirati svoje vlastite greške. Opasnost je da ćemo još dublje pasti i vrtiti se u krug. Postoji jedna otačka izreka koja nas želi sačuvati od toga da se uvijek iznova vrtimo oko svoga prošlog pogrešna ponašanja. Stari otac Antun Pustinjak savjetuje ocu Pambi: nemoj graditi na svojoj vlastitoj pravednosti i nemoj se kajati za stvari koje su prošle, i vježbaj se u suzdržljivosti jezika i trbuha. Ante Pustinjak ne savjetuje da treba opravdavati sve što je prošlo, ali ne koristi i dalje kopkati po prošlosti. Što je prošlo, prošlo je, tako je kako je. Ne isplati se neprestano si zbog toga predbacivati. Razlog zašto je nekim neprestano bore sa svojom prošlom krivnjom često je u vjerovanju u vlastitu pravednost. Ako pogriješe, neće sebi moći oprostiti što nisu tako idealni kako su to zamišljali. Antun Pustinjak nas hoće uvesti u stav poniznosti da nikada nismo pravedni, uvijek ćemo griješiti. Ne smijemo se time pomiriti, nego se trebamo ostaviti pogrešaka, na neki način dopustiti pogreškama da prođu. Tada naša psihička energija neće biti preusmjerena na prošlost, nego ćemo gledati naprijed. Vježbati se u suzdržljivosti jezika i trbuha. Ako pazimo na svoje riječi i šutimo kad smo povrijeđeni, naš stav prema samom sebi i prema drugima će se promijeniti. Mi svoju prošlost možemo staviti pred Boga, a da sebe nekom adamo. Nakon priznanja grijeha, razgovora sa svećenikom, svećenik podjeljuje odrješenje. Odrješenje znači oslobađanje, otpuštanje. Svećenik je u ime Krista, jamči Božje oproštenje. Obred predviđa ono položiti ruke. Kao kad svećenik polaže ruke nad pokornika, on tada može opipljivo doživjeti da ga Bog baš ono bezuvjetno prihvaća, da Božja ljubav uključuje i njegovu krivnju. Obred predviđa onu formulu: Bog milosrdni otac, ali isto tako i prije te formule ne bi loše bilo opet reći neku svoju molitvu, kad bi svećenik opet se obratio tebi i rekao: ono milosrdni i dobri Bože, zahvaljujem ti za sve što si Marinu darovao i što si na njemu u ovoj ispovjedi izveo. Oprosti mu gdje je izgriješio, gdje je sebe ili druge povrijedio, gdje je živio i mimo tebe. Prožmi ga svojim svetim duhom da sve u njemu preobrazi i dovede ga u dodir s nutarnjim izvorom tvoje ljubavi. Neka tvoja opraštajuća ljubav prodre u sva područja njegove duše, da mogne sada i sam sebi oprostiti i osjetiti se od tebe bezuvjetno prihvaćenim kao tvoje ljubljeno dijete, i onda dat mu oproštenje. Zaključujem. Želimo li duhovno sazriti, rasti, onda moramo poraditi na nekoliko činjenica. Prva, moramo se pomiriti sa sobom. To je temelj. Moramo prihvatiti sebe. Moramo prihvatiti svoje tijelo, prihvatiti svoje roditelje, prihvatiti svoje djetinjstvo, prihvatiti svoje tamne strane, sići u dubinu svoga bića i uvidjeti mnoge nesavršenosti,
pomiriti se s njima, to je odvažnost, to je put poniznosti, to je u biti preduvjet želimo li napredovati u čovječnosti. Moraš prihvatiti svoju realnost. Ako su mi uši velike, moraš ih zavoljeti. Ako mi je glas takav, moraš ga zavoljeti. Ako si takva ti je genetika, moraš zavoljeti, želiš li ići naprijed. Drugi korak je pomiriti se sa zajednicom. Nažalost, postoji mnogo ljudi koji su te uvrijedili. Mnogo ljudi koji unose nemir iz dana u dan, iz godine u godinu. Postoje ljudi koje jednostavno ne volimo susresti. Tako je. Prvi korak u tome je. Prvi korak pomirenja sastoji se u tome da pustiš ga da živi svoj život. Da ga prestaneš prosuđivati i osuđivati. Pusti ga. Takav kakav jest. To što je učinio, njegov je problem. Uvrijedio te. Ali nemoj mu dati mjesta i prostora njegovoj uvredi u tvom srcu. Tu svoju srdžbu, tu svoju bol, tu svoju ljutinu. Zbog uvrede pretvori u častoljublje da živiš sam umjesto da određuješ, da on određuje tvoje raspoloženje. Drugi korak bio bi da ponovno uspostaviš odnos s njim. Ali to nije moguće. Ako on neće, nek neće. Odbije li taj korak, ti se možeš pomiriti s tim da se više ne ljutiš na njega, da o njemu jednostavno ne razmišljaš. Pusti ga i čekaj. Pokušaj biti iznutra izmiren sa sobom i s prošlom povješću. Pripravan sam ukoliko to on dopusti, prići mu ili pozitivno reagirati na neki korak s njegove strane. Dakle, ispovjed ne smije biti izlaz da se sukobe rješava samo u osobnom razgovoru sa svećenikom. Ispovjed traži od nas da tražimo putove kako sukobe riješiti zajedno. I ona nas šalje kući sa zadatkom da se izmirimo i s ljudima koje smo ranili ili koje su nas uvrijedili. Jedna mala djevojčica pita svećenika: Oče, vjerujete li vi stvarno da je anđeo uvijek uz mene i da me on neće napustiti? Svećenik kaže: Anđeo je uvijek uz tebe i neće te napustiti. A, kaže djevojčica, a šta ako sam zločesta? Svećenik kaže: Opet je anđeo s tobom, on je strpljiv s tobom. A djevojčica kaže: a šta ako sam opet malo, opet zločesta, stalno zločesta? Svećenik kaže: anđeo će i tada biti s tobom. On je uvijek s tobom. On te prihvaća i kad ti sebe ne prihvaćaš, on uvijek ide s tobom. Tada je tek djevojčica otišla raspoložena, jer je bilo važno da je uvijek netko s njom. Evo, ispovjed je upravo to mjesto gdje je Bog upravo uvijek s nama i nikada nas ne napušta. Božje oproštenje obuhvaća našu krivnju. Premoćno je vidjeti skrhanoga čovjeka, žalosnoga čovjeka, dolazi na ispovjed i onda istog tog čovjeka vidiš kako vedra lica, uzdignuta čela, odlazi sa ispovjedi. To sve čini sakramenat pomirenja, zato Isuse, hvala ti za taj sakramenat ljubavi. Hvala.